Pa za mene je vrlo jednostavan izbor u ovome trenutku. Znači imamo predsjednicu sa jedne strane, gospođu predsjednicu, sa druge strane imamo druga Milanovića za kojeg jednostavno kao Vukovarac nakon onoga što je napravio kod nas u gradu, napravio kaos, tvrdi da u koloni sjećanja nema mjesta za pristojne ljude, tako da je jednostavan odbor i izbor. Glasat ćemo za predsjednicu, svako treba nju da zaokruži. Što se tiče Vukovara, na našoj strani uvijek bila i mi ćemo je podržavati uvijek, a znači Milanovića apsolutno nikako. Kolinda Grabar-Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.